Osoba koja je uvijek tu sam ja. Plašio sam se biti sam. Vrijeme je da radim na sebi. Kada sam to shvatio, sve se promijenilo. Po prirodi sam mnogo ekstrovertna osoba koja dobije energiju kada upoznaje ljude ili u kontaktu sa ljudima. Svaki posao koji sam imao je bio vezan za to da budem komunikativan, okružen ljudima svaki dan. Ali svi oni odu, prijatelji, porodica, kolege s posla, svi imaju svoje živote i Eldar ostane sam. Imao sam osjećaj da nešto propuštam bitne momente sa ljudima i to me činilo mnogo anksioznim. Morao sam prijeći sa toga da se plašim biti sam na to da potpuno uživam u tome. Ostati sam se ne odnosi na to da me ljudi napuste, već morao sam naučiti kako da budem svoja osoba. Osoba koja će naći vrijeme za sebe, uživati u tišini i fokusirati se na životne stvari koje me čine sretnim. Čak i ako znači da te aktivnosti moram uraditi bez ikoga. Potpuno je normalizovano reći da je osoba čudna ukoliko voli biti sama, imati životne aktivnosti koje rade bez ikoga. Cijeli život postoji pritisak od strane zajednice. Društvena smo bića i znam da je društveni život veoma bitan, ali za nekoga kao što sam ja, odrastati i biti malo drugačiji od ostalih u našoj balkanskoj zajednici nije bilo jednostavno. Teško sam pronalazio svoje ljude koji će me razumjeti. Imao sam društvo, uvijek sam bio okružen ljudima, ali nikada nisam bio više sam nego kada sam bio okružen pogrešnim ljudima, sa onima koji imaju drugačije vrijednosti od mene, drugačiji pogled na svijet. Lagao bi vas kada bi rekao da u mnogim slučajevima kada sam bio mlađi nisam bio tužan ili se osjećao izolovano sa manjkom prijatelja. Tada sam odrasla osoba, okružen dobrim ljudima, imam odličan odnos sa porodicom, prijatelje koji me razumiju i mnogo vole ono što ja imam da doprinesem njihovim životima. Želio sam postati osoba koja prihvata činjenicu da će biti periodi kada ljudi oko mene nisu dostupni i da uživam u svojim hobijima bez ikoga. Dugi niz godina plašio sam se biti sa osobom koja me konstantno prati. Ta osoba sam ja. Moram učiniti sve u svojoj moći da svaki dan uradim jednu stvar koja će me učiniti sretnim i zadovoljnim. Morao sam naučiti kada sam sam sa sobom u sobi i kada se gledam u gledalo da je ta osoba s kojom ću biti vezan do kraja svog života i za koju se moram veoma dobro brinuti. Veoma često sam slušao o tome kako ljudi misle ako neko radi nešto sam da je ta osoba usamljena. Bio sam u inostranstvu gdje sam potpuno izašao iz svoje zone komfora. Svaki dan sam naučio nešto novo o sebi. Otkrio stvar za koje nisam znao da sam sposoban da uradim. Shvatio sam koliko mi je bitno da svoje vrijeme iskoristim tako da se osjećam ispunjeno. Da li sam jedini koji je nekada imao osjećaj da ne povezan sa sobom? Mnogo smo više od tog osjećaja usamljenosti. Nekada mislim da smo veoma često sami svoji neprijatelji i postao sam umoran. Mnogo umoran od toga da bude u tom kalupu, da se obazirem šta će ljudi reći i misliti. To je bio moment. Nije me briga šta drugi misle. To je Eldar. Šta me to čini sretnim, ispunjenim? Mislim da se cijeli svijet promijeni kada se fokusiramo na posmatranje samoga sebe. Želim biti osoba koja je u redu da sama ode u kino, restoran, kafić. Biti u dodiru sa prirodom me uvijek čini najviše sretnim. Mnogo uživam u tome da se potpuno izgubim iz gradskog života. Da osjetim taj miris trave, zvuk drveća i razmišljam o stvarima koje želim da radim. Shvatio sam da sam vrijedan dio ove zajednice i želim da to ljudi oko mene i osjete. Da budem zadovoljan sa samim sobom. Imamo ovaj jedan život i naš zadatak je da biramo kako ćemo potrošiti ovo vrijeme koje imamo. Da li se nekada osjećam neprijatno? Veoma često. Da li me to sprečava da uživam sam u nekim stvarima? Apsolutno ne. Kao svi vi, učim o sebi i radim na tome svaki dan. Ne želim da trošim vrijeme od toga da bježim od sebe.